Pa kada se dogodi teška prometna nesreća, na teren uz ostale hitne službe nerijetko izlaze i vatrogasci. Građani se često oslanjaju na njihovu spremnost, a oni svaki slobodan trenutak koriste kako bi se dodatno osposobljavali i bili što bolji. U Karlovcu je u tijeku međunarodna obuka sigurnosti u prometu. Na autocesti sudar autobusa i osobnog automobila. U autobusu je 40-ak putnika, mnogo je ozlijeđenih. Do nekih se ne može doći bez rezanja dijelova autobusa. Još dvoje, jel? Cilj je unesrećene što prije spasiti, točnije pružiti im prvu pomoć u okviru zlatnog sata. A sve me boli. Ok, evo sad ćemo pogledati taj trbuh, mogu li malo omaknuti jaku? Iako je ovo samo radionica, svi sudionici ponašaju se kao da je situacija itekako stvarna. Za jako dobar i uigrani tim nema neke prevelike razlike zato što smo toliko istrenirani da su operativni postupci jednaki na treningu i na intervenciji. U današnje vrijeme svaka nesreća je za vatrogasce novi izazov, jer na prometnicama više nisu samo uobičajena vozila, već i hibridna ili vozila na električni pogon. U ovoj vježbi zapalilo se hibridno vozilo. Imaju vodu u mlazevima, minimalno 3 cijevi. Za ohladiti, potom i ugasiti bateriju automobila potrebno je potrošiti i do 20.000 litara vode. Kod takvih vozila posao nije gotov s gašenjem požara. Ima isparavanje, odnosno produkti gorenja tih baterija koje su litij-ionske, znači stvaraju se razne vrste plinova i sigurnost vatrogasaca uvijek na prvom mjestu. Morate zapravo znati kuda idu najjače struje, gdje prijeti opasnost vatrogascima i upravo su to te edukacije, izazovi koji su uvijek pred nama. U dvodnevnoj radionici sudjelovali su i vatrogasni instruktori iz Slovenije i Norveške. Metode, kako rade zajedno, kako su trenirani. Rekao bih da je to najvažnije. Svaka država ima za sebe određene standarde. Bolje se učiti na iskustvima drugih nego na vlastitom iskustvu. Radionice u okviru ovog međunarodnog projekta pod nazivom FIT financira Norveška sa 100.000 eura.